Analni otvor. Jesam kad Split nije imao ni jednog ovoga pročišćavača vode. To vam je ispuštanje iz kanalizacije prljavštinu koja protiče voda. Koliko je širine prosječni analni otvor? Pa to sad ne bi ja znao stručno, to znaju stručnjaci, ali prilično veliki. Kada ste zadnji put vidjeli analni otvor neki? Pa evo ovdje preko sam vidjela. Što je analni otvor? A to je otvor u gradu Splitu od jednog Dioklecijanovog prolaza. Ili prolaz ili Znači Dioklecianovi podrumi su analni otvor. Da. Gdje se nalazi analni otvor? Na nosu. Čemu služi analni otvor? Za disanje. Jeste ikad šeprkali po analnom otvoru? Pa čuješ, jesam kad me srbi. Kakva je atmosfera u analnom otvoru? pa vlaga, zima, čim ne dolazi sunce, nema svjetlosti i to je to. Je li ima u vaše neboderu koji analni otvor? Nema, mislim, kako bi rekao, nisam više u neboderu, bilo je. Što je analni otvor? To je gdje se vlakovi spremaju. Znači kad padaju atomske bombe svi kroz analni otvor. Svi? A to su veliki otvori za ventilaciju. Gdje se nalaze analni otvori? Na velikim zgradama. Ste kad vi vidjeli izbliza neki analni otvor? Pa ponekad. Što je analni otvor? To su mjesta gdje se guraju cijevi, ljudi podvlače cijevi kako hoće. Jeste ikad vi gurali šta u analni otvor? Nisam do sada nikada. Bili voljeli? Hvala Bog da. Kolike je širine otprilike taj otvor? Pa možda metar sa metar. To je onda jedan veliki, ogromni analni otvor. Jeste. Možete je samo snimiti za pol literature. Analni otvor, to je na guzici. Hvala. Jesam pogodio. Jeste, bravo.